Crna šuma naziv je novootvorene izložbe postavljene u Muzeju hrvatskog vatrogastva u Varaždinu. Autor je poznati umjetnik Damir Hojka, koji je potresen posljedicama požara na Pelješcu, fotografijom odlučio poslati poruku o posljedicama neodgovornog ponašanja pojedinaca. Nije bila planirana, zatekla ga je kao i prizor nakon strašnog požara na Pelješcu, gdje je tada ljetovao. Izložba koja donosi seriju od 20 fotografija nastalih na zgarištu nekada bogate borove šume nosi poruku. Dakle, ovo, mislim, bar se nadam da će djelovati na samo biće čovjeka i da će tu ugraditi taj užas od požara, da se vidi što u stvari iz njega ovaj nastaje, to je što ostaje iza njega, a to je recimo možda najbolje ova tu ova slika ova iza mene, koja bar mene podsjeća na onaj Munkov krik. Tako da, recimo, tu je krik šume, nije čovjeka, ali jednako bolan. Ističe kako ga se prizor koji je zatekao duboko dojmio, jer takvo što do sada nije doživio. U jednom momentu se nađeš sam u ogromnoj šumi gdje je sve mrtvo oko tebe. Dakle, ne čuješ ptice, ne čuješ ništa, apsolutno ničega nema. I ti u tom momentu postaneš intenzivno svjestan da ovo oko tebe su stvari spaljena živa bića. Njegovu ideju o izložbi objeručke prihvatila Hrvatska vatrogasna zajednica. Ovo moramo ići s ovim prema, uvjetno rečeno, običnim građanima, prema javnosti, i da ih upozorimo ono što često puta ističemo, na odgovorno ponašanje, posebice ovdje se odnosi na otvoreni prostor, dakle gdje svaki opušak, gdje svaka iskra sa roštilja može uzrokovati ovo što se dogodilo i na Pelješcu. Zbog te poruke izložba putujuća, pa će se nakon mjesec dana u Varaždinu prikazivati i u drugim gradovima diljem Hrvatske.